Martin Luther King je američki baptistički svećenik, mnogo poznatiji kao vođa pokreta za građanska prava američkih crnaca. Zalagao se za ukidanje rasne segregacije u južnim državama Sjedinjenih Država. Koristio je marševe, demonstracije, bojkote i ostale nenasilne metode koje su mu, zahvaljujući brutalnoj reakciji lokalnih vlasti, donijele velike simpatije svjetske javnosti. Kao jedan od najuticajnijih Amerikanaca svog vremena, King je prvi progovorio protiv rata u Vijetnamu. Bio je jedan od vođa marša na Washington 1963. godine, kada je izrekao čuveni govor I have a dream. Ovaj govor ujedinit će crnce i započeti pokret za građanska prava američkih crnaca. Nakon toga rasisti su prijetili Kingu ubistvom. Dan uoči smrti 3. aprila 1968. godine održao je govor pod naslovom Bio sam na vrhu planine. Bog mi je pokazao obećanu zemlju. Možda nikada neću stići u ovu zemlju, ali crnci kao narod hoće. Ubijen je 4. aprila 1968. godine kicem iz snajpera na balkonu hotelske sobe u Memphisu u državi Tennessee. Ubica sitni kriminalac James Earl Ray priznao je zločin i bio osuđen, a nakon toga novo otkriveni detalji dali su materijal za razne teorije zavjere koje kao naručioca ubistva navode mafiju koju su unajmili moćni ljudi iz vrha američke administracije. Sahrani Martina Luthera Kinga prisustvovalo je više od 100.000 ljudi. Na nadgrobnoj ploči uklesane su riječi stare crnačke duhovne pjesme Napokon slobodan. Okrenuo se, ja sam kazao doktore i bum metak. Veličasni Abernathy je prišao govoreći, odmaknite se, ovo je moj prijatelj. Martine, ne smiješ odustati, ne ostavljaj nas. Metak ga je izbacio iz cipela. Pritrčao sam, ležao je u lokvi krvi s ogoljenom kičmenom moždinom. Krv je bila oko njegove glave i vrata, a oči širom otvorene sa skoro izrazom zadovoljstva na licu. Prišao sam i povukao čaršaf, bio je tu, izgledao kao dr. King, osim vrata, pogodio ga je s desne strane, vrata nije bilo. Ležeći tamo s očima uprtim ka raju, vidio je obećanu zemlju. Možda nije tu s nama, ali je obećao da ćemo vidjeti obećanu zemlju. I don't think we holistically did a good job of really embracing. Smatram da sveukupno nismo zaista prihvatili neke stvari o kojima je govorio, a sada se nalazimo u trenutku kada treba odlučiti koje ćemo vrijednosti zadržati kao nacija i kako ćemo riješiti one stvari koje su ostale nerješene. And how are we going to deal with what we didn't ultimately deal with? Try not to embrace negativity. I try to always embrace. Pokušajte da ne prihvatite negativnost. Uvijek pokušavam razmišljati o tome kako ćemo prenijeti njegovu poruku, kako stvoriti pravednije, humanije i nenasilno društvo. To sam i radio 4. aprila kada sam godinama plakao. Naučili smo kako tugovati u privatnosti, a ne javno, jer smo uvijek pod okom javnosti. Ljudi uvijek govore šta bi sada radio. Teško je reći, ali ako uzmemo u obzir činjenice, mislim da bi nastavio kampanju Jadni, siromašni ljudi i nastavio govoriti o revoluciji vrijednosti. Znate, na neki način otac je ostao zaležen u vremenu, jer, kao što znate, imao je 39 godina kada je ubijen, ali zbog govora i propovjedi ima se osjećaj kao da su njegove poruke i dalje dio našeg društva. Nadam se da ćemo naučiti ne samo da ga idealiziramo, već i prihvatimo njegove ideale koje je predstavljao kako bismo stvorili mirno, pravedno i humano civilno društvo.
so that we can create a peaceful and just and humane and civil society. Naši životi počinju se gasiti onog trenutka kad zaćutimo o stvarima koje su bitne. Na kraju nećemo se sjećati riječi naših neprijatelja, već ćutanja naših prijatelja. Odlučio sam se držati ljubavi. Mržnja je preveliki teret koji se mora nositi na plećima. Ako ne možeš letjeti, trči. Ako ne možeš trčati, hodaj. Ako ne možeš hodati, puži. Ali šta god radio, moraš ići naprijed. Ne dozvoli da te jedan čovjek povuče tako nisko da počneš mrzjeti. Iz iskustva znamo da robovlasnik nikada slobodnom voljom ne daje slobodu. Sloboda mora biti zahtjev robova. Čovjek koji nije spreman umrijeti za nešto, nije sposoban živjeti. Ne samo da ćemo morati tražiti oprost za grijehove loših ljudi, nego ćemo morati tražiti oprost za užasavajuću tišinu dobrih ljudi. Nenasilje je moćno i pravedno oružje. Ono je jedino oružje u istoriji. Ono napada bez ostavljanja rana i čini plemenitim onoga koji ga upotrebljava. Niko ti ne može sjesti za vrat ako se sam ne sagneš. Onaj ko pasivno prihvati zlo, u njega je umješan u istoj mjeri kao i onaj koji pomaže da se zlo izvede. Moramo naučiti živjeti zajedno kao braća ili ćemo nestati zajedno kao budale. Niko zaista ne zna da je živ dok ne spozna ono za što bi umro. Da je moj otac ostao živ, da je Robert Kennedy ostao živ, mi bismo kao nacija pošli drugim putem. Bili bismo daleko napredniji nego sada. Ipak, i dalje mislim da ostali prate Sjedinjene države zbog onoga što Sjedinjene države nude. Mislim da i dalje postoji mogućnost da i ostali dođu ovdje i ispune snove na veličanstvene načine. Ima puno ljudi koji će uvijek voljeti ovu zemlju, bez obzira na izazove. Ovo je i dalje jedna od najvećih zemalja koja je ikada postojala. Mislim da se može postaviti pitanje da li je svim etničkim grupama bilo dobro, a mišljenja će biti različita jer je svačija percepcija određena ličnim iskustvom. Danas smo ovdje jer je američki san bez sumnje noćna mora za previše građana, a ljudima je dosta. Dozvolite da ponovim. San je postao noćna mora za previše američkih građana, i lijevo i desno. Dosta im je. Dosta im je zlobe i opakosti koja dolazi iz Bijele kuće. Martin Luther King godinama je živio pod stalnim nadzorom FBI-a koji ga je smatrao najopasnijim čovjekom u Americi. Bio je protiv rata u Vijetnamu. Crnci i bijelci ratuju u Vijetnamu rame uz rame, a nakon povratka kući njihova djeca neće moći sjediti u istom razredu, govorio je King. Zbog negativnog stava prema ratu u Vijetnamu, optuživali su ga za izdaju američkih interesa. Neko je već tada odlučio da Kinga treba eliminisati. U govoru pod nazivom "Bio sam na vrhu planine", održanom u neposrednoj blizini motela u kojem je ubijen, King kao da je predvidio vlastiti kraj. Vidio sam obećanu zemlju. Možda neću stići tamo s vama. Pola vijeka kasnije, mnogi i dalje sanjaju obećanu zemlju. 50 godina kasnije, King je ikona na zidovima institucija, muzeja, kancelarija i u srcima svih koji vjeruju u građanske slobode i ljudska prava. U Washingtonu 1963. godine, King je održao fenomenalni 17-minutni govor, poznat pod naslovom "Ja imam san", govor koji se smatra jednim od najbriljantnijih u istoriji američkog oratorstva. Deset godina nakon Kingovog ubistva, rasna nejednakost u Sjedinjenim državama još nije iskorijenjena. Bitka za ravnopravnost i dalje traje, a milioni Afroamerikanaca i dalje sanjaju Kingov san i obećanu zemlju.